Pozdrav dragi moji pratioci, nalazim se u Bosni i Hercegovini, u mjestu Kruščica, opština Vitez, i na jednom vještačkom jezeru se nalazim i imanju, pa ću vam snimiti kako to sve izgleda. Čovjek prodaje ovo imanje, veoma je veliko imanje, pa ću vam snimiti kako to sve izgleda. Ovo ovdje također je sve u sklopu toga imanja. Također prodaje ovu kuću. To je sve od jednog čovjeka. Ovdje vam je parking za Vještačko jezero. Kada dođete na Vještačko jezero, ovdje parkirate auto. Izletište Rajska. Zaista prelijepo. Prelijepo. Ovdje ima i riba u jezeru. Ovo je rječica. Čovjek iznajmljuje ko želi da iznajmi, da dođe, da roštilja, da posjedi. Može iznajmiti. Znači iznajmljuje, a i prodaje cjelokupno imanje. Evo ovdje možete roštiljati. Zaista je prelijepo za odmor. Ima ribe u ovom jezeru.
Znači, Kruščica, opština Vitez, nedaleko od grada Viteza. Ostavit ću vam broj telefona od čovjeka u opisu. Pa ko je zainteresovan da kupi imanje, neka se čovjeku javi. Prelijepo za posjetit sa porodicom, roštiljat, odmorit se. Ovo inače turistički kraj Kruščica. Što je najvažnije, mir i tišina je ovdje. Vidimo je li ovdje otključano. Evo ovdje su radovi toku još. Pogledajte. Pogledajte rijeke. Prelijepo, zaista. Ovo je skoro čovjek napravio. I tako da nisam znao za ovo prije. Inače ja sam oželjen iz ovog kraja, iz ovoga mjesta, ali nisam znao za prije jer nije bilo prije ovo napravljeno. To je unazad skorije vrijeme. Ljulje za djecu. A nema nigdje ljepše prirode nego u Bosni. Vjerujte mi. To je nevjerovatno koliko ima lijepije mjesta u Bosni i Hercegovini za posjetiti, obići.
Evo ovdje veliki sto. Znači čovjek prodaje cjelokupno imanje i kuću i ovo ovdje sve u sklopu Vještačko jezero i ostalo. Toliko, dragi moji pratioci, želim vam svako dobro i vidimo se u narednom videu. Veliki pozdrav!